Vidi kako je fina hladna. I šta znači, i on neće opravo. Hoće reći, on sad kad dođe tamo gdje kod njegovu društvo, oni se igraju. On gleda, kod njega. Kaže, tata, ono lagana depresija, znate kako vidi. Jeslo je pa. A kad nismo kišu vidjeli, došli na more da vidimo kišu. Je, to se.